there are on this planet. Strange mortals with curious customs. We'll have a storm now, and an earthquake if you like. You must stand aside. Mi smo rođeni ovakvi, rođeni u ovakav svijet. Dok nad kredom nacrtanim licima odjekuje smijeh gospođe smrti, dok liftovi propadaju u okno. Političke tvorevine nestaju dok nas gleda oko. Dok visoko obrazovani mladić skuplja boce, ljigave ribe proždiru i rigaju svoj ljigavi plijen. Sunce navlači masku, polagano nestaje. Mi smo rođeni ovakvi, rođeni u ovakav svijet. U ove pomno isplanirane sulude ratove, u kojima psi rata donose slobodu i režu nevine vratove. Prizori slomljenih prozora, praznih propalih tvornica, kafići u kojima se ljudi ne ustaju sa stolica, ali uopće ne razgovaraju. Nepotrebne ulične tuče koje završavaju ubodom noža ili kucnjem. Bolnice toliko skupe da je isplativije umrijet. Odvjetnici toliko skupi da je isplativije priznat krivicu. U zemlji gdje su zatvori puni, ludnice se roje, mase uzdižu seljačine i budale u bogate heroje. Mi smo rođeni u sve to, hodamo i živimo kroz to. Umiremo zbog tog, ušutkani smo zbog tog. Srce postaje sve crnje, ruke stišću vrat brata. Ruke uzimaju pištolj, nož, palicu, bombu. Pružaju se prema njemom Bogu, nema odgovora. Ruke posežu za bocom, pilulom mrve drogu. S vladom koja se zadužuje dok nas vodi prema zapadu, a neće biti u stanju otplatit ni kamatu kad dođu po naplatu. Banke će izgorit, novac će postat beskoristan. Nekažnjena ubojstva događat će se u svim dijelovima grada koje će preuzet naoružene bande i ološ. Odsječene skupine čekaju pomoć koja neće doć. Zemlja će postat beskorisna, neće se proizvodit hrana. Nuklearne eksplozije će diljem svijeta odzvanjat. Ozračeni ljudi, roboti u hodit će jedni druge dok umiru od osad nepoznate mutacije virusa kuge. Bogati će sve to promatrat sa svemirskih stanica. Sunce će bit potpuno prekriveno, zavladat će noć i panika. Drveća će poumirat, vegetacija će se sasušit. Ozračeni ljudi jest će meso ozračenih ljudi. More će bit zatrovano, jezera i rijeke će nestat. Pretvorit će se u blato, a kiša će bit novo zlato. Tamni vjetar nosi smrad životinskih lešina, zadnja šačica preživjelih stradava od novih boleština. Svemirske kolonije će sustavno propast kad im presuše zalihe glavčih. Dok reći da vrijeme će zgazit sve i zavladat će najljepša tišina koju možeš zamislit. Najljepša tišina ikad, rodit će se iz toga, a sunce će i dalje bit sakriveno dok čeka početak novog poglavlja života. Disturbs you, it is your evil, because your bad mood affected and robbed you of peace and harmony. You do not have to react negatively to the news or comments of the broadcaster. You can remain unmoved, undisturbed and poised, realizing he has a right to his expression and beliefs.